Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o tome što narcisoidne majke čine svojoj djeci, znači općenito opisati ta neka ponašanja i kakav to učinak ima na djecu majki narcisa. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Hvala vam ako me pratite na Patreonu. Hvala vam što slušate reklame i hvala vam što radite sa mnom. Znači, idemo malo mi raditi. Znači, šta to majke narcisi čine svojoj djeci, na koji način i koja su to ponašanja koje zapravo imaju taj jedan dugoročni destruktivni utjecaj na djecu ovih majki. Ono što je jako bitno, majke narcisi ignoriraju i zapravo ne prihvaćaju činjenicu, znači da njihova djeca imaju neke potrebe, da trebaju i da imaju pažnju i to. Na ovaj način dijete nauči da nije bitno. I to je ono što je strašno. Dijete nauči da nije bitno i traži i uvijek traži, znači, tu potvrdu da nešto vrijedi. I kao takvo, znači, postane osoba koja je jako laki plijen zlostavljača i predatora. Pričali smo o predatorima i o tome kako zapravo sa predatorima najučinkovitiji način za hendlati predatore je taj da ne budemo plijen. Znači, narcisoidne majke i općenito narcisoidni roditelji istreniraju djecu da nisu bitna i to budu ljudi koji traže potvrdu, stalno traže potvrdu svoje vrijednosti i kao takvi budu baš na meti upravo ovih predatora. Isto tako, kako narcisoidne majke u biti nisu dorasle toj ulozi roditeljskoj, one zapravo nauče dijete da se ne izrazi, da bude tiho. I to zašto? Zato što ili stalno kritizira to svoje dijete ili zapravo da dijete tu izravno i neizravno do znanja da nije bitno i da njegove, odnosno njene potrebe nisu bitne i dijete zapravo nauči da izrijekom neće dobiti ništa. I to za posljedicu ima da odrasla osoba zapravo ne zna tražiti, ne zna pitati bazične stvari. Znači, situacije u kojoj nešto trebamo tražiti od drugih u nama stvori jezivu anksioznost. Šta će sada biti? Zapravo neće biti ništa. I to je zapravo jedna onako dosta velika prepreka za preći, jer kasnije ako radimo na sebi i krenemo stvarati normalne, zdrave odnose, mi zapravo shvatimo da je sasvim normalno pitati stvari i sasvim je normalno dobiti i da i ne. To je nešto, znači to je neko temeljno znanje koje nama ta narcisoidna majka nije usadila. Također, narcisoidna majka zapravo ne brine o temeljnim Znači, ne brine o temeljnim potrebama djeteta, ali u onom smislu da neće uvijek stvoriti sigurnu sredinu za svoje dijete. Znači, to vam budu oni teži slučajevi, znači kada, ne znam, znači čisto da imate plastični primjer. Znači, to su oni teži slučajevi kada majka bude zlostavljač djeteta, odnosno kada majčini prijatelji ili partneri zlostavljaju dijete na neki način, znači bilo verbalno ili slično. Znači, zašto je to? Zato što majka narcis, ono što sam već rekla, majka narcis uvijek je prvo narcis, a onda roditelj, što znači da njoj je mnogo bitnije da dobiva hranu, znači od tog svog izvora hrane, nego da bude zapravo dobar roditelj tom djetetu i zbog toga će tolerirati ponašanja koja se ne smiju tolerirati, taman da je to na štetu tog djeteta. Mislim,
to naravno isto dijete učini iznimno ranjivim, zato što dijete nauči tim majčinim odobravanjem, dijete nauči da je to normalno ponašanje, znači da je izloženo nekoj toksičnoj i lošoj sredini. Također, majke narcisi bitno, znači, ruše i ugrožavaju granice svoje djece, i ono što je tu jako, mom osobnom mišljenju, loše je što one zapravo ne dopuštaju privatnost toj svojoj djeci, i to za posljedicu ima da dijete kada odraste zapravo ne razumije privatnost u potpunosti, i to isto će učiniti tu osobu zapravo podložno dobrim plijenom, lakim plijenom predatorima, zato što ta osoba ne razumije bitnost, znači granice, tu završavam ja, tu počinješ ti i slično. I to nas naravno čini baš podložnim, znači, predatorima. Također, majka narcis će svoju djecu izolirati od ljudi kojima je stalo. Znači, od ljudi koji potencijalno mogu biti od pomoći toj djeci i koje mogu, znači, stvoriti jednu zdravu sredinu odrastanja za tu djecu. Majke ovo rade zato što ljudi kojima je istinski stalo, znači, do toj djece, oni će vidjeti ako nešto nije u redu, a naravno odrastanje u tako toksičnoj sredini naravno da evidentno biva da nešto nije u redu, i sama ta svijest je zapravo toj majci narcisu ugroza, jer naravno da to dalje predmnijeva realnu mogućnost da ti ljudi nešto i učine vizavi zaštite tog djeteta, odnosno te djece. Isto tako, majka narcis, pošto ona zapravo zapostavlja svoju djecu, jer je uvijek sama sebi prva. I samim tim, ta majka neće naučiti djecu, znači, neke osnovne životne vještine. Ja znam jako puno primjera, recimo, kćeri koje majka nije naučila znači, osnove kuhanja, znači ne da ih nije naučila, znači tu ne govorimo nekim, ne znam, finesama i to, nego bazično kuhanje do onog kako se guli krumpir. Znači, i to uvijek uz to neko objašnjenje, ma to ćeš naučiti kad odrasteš, pa ne moraš ti se, kao zašto da te ja opterećujem tim poslovima. Znači, to je jedno zapostavljanje I jedno usporavanje razvoja te djece uz izliku da je zapravo to za dobro te djece, a u biti uopće nije. Također, majke narcisi su jako kritične, znaju biti jako kritične prema svojoj djeci, i na neki način one će činiti sve da se to dijete osjeća loše, da se osjeća manje vrijedno. Znači, znam iz prakse primjere, recimo, kada meni osobno jedan baš šokantan primjer, kada je majka svojoj kćeri je imala u to vrijeme, bila je pred pubertet, znači tipo 10 godina, majka je njoj onako rekla vrlo značajno da mora paziti koliko jede, jer ima strije po nogama. Znači, zamislite dijete od 10 godina kad čuje tako nešto. Znači, to je pogrešno na toliko razina da ne znam kako bi to uopće opisala. Znači, dijete prvo se osjeća loše zato što jede, onda se osjeća loše zato što, znači, stvara jednu negativnu svijest o svom tijelu. Mislim, pazite, dijete. Dalje stvara svijest da nije dovoljno lijepa kao majka i slično. Znači, to je toliko loše za razvoj nekog bazičnog samopouzdanja, ali narcisoidne majke to baš rade. Znači, na neki način čine da se vi sramite sebe. Isto tako, znači, ono što je
jezivo da te majke zapravo ne štite svoju djecu. Znači, one neće pridavati pažnju ako im se dijete ide nešto povjeriti. One neće pridavati pažnju ako im dijete, recimo, ide ukazati na neka neprimjerena ponašanja. Znači, to su vam one situacije da, ne znam, dijete kaže da neka odrasla osoba se ružno ponijela ili ih kritizira ili ih na neki način zlostavlja verbalno ili ovako ili onako. Ta majka će onako sa dosadom reći, ma šta fantaziraš, ma nije to ništa. I tako na neki način će ignorirati, znači, sve ono što to dijete, sve ono na što to dijete ukazuje. A zašto to radi? Mislim, to je temeljna nebriga i ja tu čak vidim i element ljenosti, jer ono, kao zašto da se ja bavim ikim drugim osim sobom. Kad promišljam o tim majkama narcisima, ja nekad razmišljam, ja nekad dolazim do ideje da su njima djeca interesantna samo dok su onako mali, lutke. To vam je kao ono, znate, u Petru Panu kada majka gleda Vendi i kaže, joj, kako si lijepa, kad bi bar zauvijek ostala takva. I ja se nekad pitam da li te majke narcisi zapravo žele da su njihova djeca uvijek djeca, da nikad ne odrastu, jer na taj način će sebi osigurati da su obožavane i da su zapravo božanske figure, znači za tu djecu koju su rodile i stvorile, što je, mislim, dalje samo potvrda koliko su emotivno nazadne i zapravo retardirane. Evo, znači, ovo je bila jedna sistematizacija otprilike što to čine narcisoidne majke svoje djeci, a kakve to posljedice ima, znači, u odrasloj dobi. Čisto da nekako to možda bude bolje posloženo i možda neka smjernica, znači, na čemu je uputno raditi, kako bismo mi sebe osnažili i kako bi na taj način naš život svaki dan bio sve bolji. A to je ono što vam ja želim, da vam je svaki dan život sve bolji. Hvala vam na ovom razgovoru i hvala vam što me pratite. Svakako slušajte reklame. Ako imate komentara, ako želite nešto dodati, svakako napišite komentar. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!